Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljam na početku nove emisije Za kormilom. Tema današnje emisije bit će ansambl narodnih plesova i pjesama Hrvatske Lado, stoga u studiju pozdravljam umjetničkog voditelja ansambla, gospodina Krunoslava Šokca. Dobrodošli. Lijepi pozdrav vama i svi gledateljima. Zahvaljujem evo na pozivu. 73. godina, ako se ne varam, ansambla Lado obilježena je upravo ove godine. Velika obljetnica i značajna obilježena je koncertom Odjeci vremena koje ste upriličili diljem Hrvatske. Kako je prošlo? Da, evo, 73. rođendan našeg jedinog profesionalnog folklornog ansambla. Osnovan sada već daleke 1949. A kao što ste rekli, rođendan smo proslavili koncertima naziva Odjeci vremena. Bila su dva cjelovečernja koncerta u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu, u Hrvatskom narodnom kazalištu u Varaždinu i evo jedan koncert u Petrinji koji nas posebno veseli jer je plan bio i puno ranije održati koncert u Petrinji s obzirom na cijelu situaciju nemilu koja je zadesila evo i ne samo Petrinju nego i Zagreb. Nije bilo mogućnosti prošle godine i evo s veseljem smo dakle naš tematski koncert Odjeci vremena izveli u Petrinji. Kada govorimo o koncertu, rekao sam da je tematski, a zapravo je tematizirao Hrvatska zaštićena nematerijalna kulturna dobra po kojima je Hrvatska, moram reći, to često spominjem, zapravo jedan svjetski fenomen s obzirom da smo evo ovako geografski vrlo mala zemlja, a baštimo zapravo vrlo, vrlo brojna kulturna dobra, bilo da su upisana na UNESCO-ve liste ili da se nalaze na listama našeg Ministarstva kulture i medija. Spomenuli ste koncert u Petrinji, nastupili ste u osnovnoj školi Mate Lovraka u sportskoj dvorani. Koncert je bio sjajno posjećen, publika je izvrsno reagirala, pa predlažem prije nego nastavimo naš razgovor da pogledamo dijelić atmosfere. Priču je pripremila naša kolegica Gordana Medur. Publika u Petrinji u prepunoj sportskoj dvorani osnovne škole Mate Lovraka imala je prigodu uživati u godišnjem tematskom koncertu ansambla Lado nazvanom Odjeci vremena. Odjeci vremena je jedan drugačije koncipiran i zamišljen program koji tematizira zaštićena nematerijalna kulturna dobra po kojima je Hrvatska naravno s obzirom na našu površinu jedan svjetski fenomen. Lado se publici predstavio nekim od najpoznatijih i najizvođenijih koreografija iz bogatog repertoara. Evo, pobrojat ću samo neke. Slavonske kraljice, Kasarski zvončari, Jurjevski ohodi sjeverozapadne Hrvatske, Krčki tanci, Bečarac, Ojkanje, Klapska pjesma, Šokačko kolo, Bednjanski govor je recimo jedna vrlo zanimljiva točka u programu. Koncert u Petrinji je dar Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske i samog Lada. Ansambl narodnih plesova i pjesama Hrvatske Lado u mjesecu studenom već tradicionalno obilježava svoje godišnjice, dakle ove godine 73 godine umjetničkog djelovanja ove jedinstvene ustanove u kulturi i odlučili smo održati naš svečani godišnji koncert upravo u gradu Petrinji uz naravno potvrdu Ministarstva kulture i medija. Jedinstven program koji je oduševio Petrince pripremio je umjetnički voditelj Lada Krunoslav Šokac. Ali ne samo to, jedan potpuno drugačiji koncept u kojem su sudjelovali i redatelj Bobo Jelčić, ali ono što možda neće u potpunosti moći vidjeti s obzirom da je program bio predviđen za kazališne prostore, dakle rasvjetu, oblikovanje svjetla je napravio naš vanjski suradnik, australsko-malezijski dizajner svjetla Govin Ruben. Na koncertu u Petrinji sudjelovao je gotovo cijeli ansambl, 55 umjetnika, plesača, pjevača i glazbenika i bio je prigoda za proputovanje u 90 minuta cijelom Hrvatskom. Jedan veličanstven događaj za Petrinju, ponuđen prije više od godine dana. Međutim, kada je došla ta ponuda za koncert, za poklon koncert ovog folklornog ansambla Lado, nažalost nismo još imali uvjete u kojima bi evo, ta veličanstvena poznata skupina mogla održati svoj koncert i evo, zamolili smo da pričekaju dok ne steknemo uvjete
dok se ova dvorana ne završi. Puna dvorana, istakla je gradonačelnica Komes, je dokaz da Petrinja njeguje kulturu, da ju je prije njegovala, da ju njeguje i svakako da će je njegovati i u buduće. Nakon Petrinje, odjeci vremena bit će izvedeni u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog u Zagrebu 29. studenoga. Evo, vidjeli smo sjajna posjećenost, koncertu ste prisustvovali i vi i ravnateljica Ileana. Kakve su bile reakcije? Reakcije su stvarno bile odlične, prepuno dvorano, vjerujem da se tražila i karta, odnosno mjesto više, kao što sam rekao, posebno mi drago da smo konačno uspjeli realizirati taj koncert ansambla Lado u Petrinji, iako nije ovo bilo prvi put da Lado gostuje u Petrinji. Imali smo i lijepu nedavnu suradnju sa Interpretacijskim centrom Baštine Banovine, također u Petrinji, gdje smo sudjelovali na jednom lijepom otvorenju izložbe. Kao što ste rekli, da, sportska dvorana, zaista odličan prostor, novo izgrađena dvorana koja vjerujem da će, naravno, evo, osim i za koncerte, svakako biti od koristi i učenicima škole i svim, naravno, građanima Petrinje. No to nije sve, nakon koncerta Odjeci vremena nastavljate dalje i dalje se aktivno radi, priprema na novim projektima, pa nam tako predstoji serija vaših božićnih koncerata. Radujmo se i pivajmo, prvi je na rasporedu već sutra u Sisku. Da. Pa evo, kao što smo i razgovarali, 11. i 12. mjesec u Ladu je vrlo intenzivan i radan. 11. mjesec je dakle predviđen za ove obljetničke svečane plesne koncerte, a onda vrlo brzo, evo, pred nama je, kao što ste sami rekli, božićni koncerti. Radujmo se i pivajmo, ovogodišnji božićni koncert koji donosi neke novitete. Posebno me veseli što će publika, evo, već sutra u Sisku moći čuti preizvedbu novog dijela koje potpisuje uvaženi maestro Krešimir Seletković. I sam cijeli koncert nazvan je upravo po jednom napjevu iz tog ciklusa koji obrađuje hrvatske božićne pučke popjevke iz Slavonije, Baranje i Bačke. Naravno, kao nacionalni ansambl uvijek nekako nastavimo, iako je to nemoguće zapravo, iskreno, i umjetnički ulaz, zapravo uvijek imate slatke brige kako nekako zadovoljiti ljude iz svih naših krajeva. Često je to teško, nije neizvedivo, ali evo, u tom smislu, dakle, uz pučke pjesme Slavonije, Baranje i Bačke, bit će na repertoaru božićne pjesme i kolende iz Dalmacije i jedan dio, ovako reći ću, opće poznatih hrvatskih božićnih pjesama. Jedna prekrasna pjesma iz Gradišća u Austriji. Evo, svako koji dođe, vjerujem da će uživati u programu. A još jedna novost je, i to me osobito nekako raduje, veselije, suradnja sa uvaženim glazbenicima, umjetnicima, Pavlom Mašićem i Vedranom Koceljem, koji će također svojim glazbovanjem, evo, nekako doprinijeti božićnom ugođaju ovog Ladovog tradicionalnog, isto tako, božićnog programa. Nakon Siska vrlo brzo predstoji koncert u Suhopolju, ali u koncertima Lada moći će uživati i publika u Varaždinu, ali i Zagrebu. Da, evo, kao što ste rekli, nakon Siska odlazimo u Suhopolje. Koristim priliku pozvati sve Zagrepčane i ove dragu publiku koja je, evo, u blizini, da nam se pridruže 20. 12. na našem koncertu na Svetom Duhu u 20 sati. 21. smo u Varaždinskoj katedrali i onda lagano nakon toga, evo, iščekujemo Božić i idemo na zasluženi odmor. Evo, gledatelji su zasigurno upamtili ove informacije i vjerujemo kako će se rado odazvati i pogledati koncerte koje ste pripremili. 1990. godine, vratit ćemo se malo u povijest, pokrenut je projekt Crkvena godina u hrvatskom pučkom kazivanju. O čemu je točno riječ i je li taj program aktualan i danas? Da, aktualan je i danas. Naravno, Lado, evo, kao što ste rekli, već punih 30, zapravo više od 30 godina sustavno radi na istraživanju, obrađivanju i scenskom prikazivanju upravo ovog specifičnog segmenta
hrvatske kulturne baštine, dakle riječ je o crkvenom pučkom pjevanju koje je jedan vrlo zanimljiv osobit spoj, dakle crkvene i pučke glazbe. Stariji slojevi tog pjevanja nekako uvijek zrcale podneblje i kraj i stilske karakteristike, dakle, određenih područja, tako da je to vrlo, vrlo zanimljivo. Naravno da se u početku krenulo, evo, upravo sa božićnim koncertima, božićnim programima, kasnije je realizirana od samih početaka zapravo suradnja sa udrugom Pasijonska baština, tako da Lado već duži niz godina zapravo izvodi božićne i korizmene koncerte. Bilo je u početku nekako i sumnji, pogotovo kada je riječ o korizmenim napijima, koliko toga zapravo je ostalo zapamćeno, reći ćemo, na terenu. Međutim, kada se, što se kaže, malo zagrebalo ispod površine, ponovno se pokazao taj jedan nevjerojatan stvaralački genij hrvatskog naroda, tako da taj projekt je i dan danas aktualan. Evo, i u ovom božićnom koncertu, kao što sam rekao, radujemo se i pivajmo hrvatske božićne pučke popjevke Slavonije, Baranje i Bačke, su potpuno jedan novitet na Ladovom programu. Ono što me posebno veseli, dakle, nakon 30 godina i brojnih snimljenih i nagrađivanih nosača zvuka, dakle, korizmene i božićne tematike, prošle godine Lado je objavio i prvi album uskrsne tematike, naziva Veliko je sad veselje hrvatske uskrsne pučke popjevke, tako da je, evo, tim programom i tim albumom nekako zaokružena ta jedna velika cjelina zapravo u crkvenoj godini, dakle, korizma, uskrs i naravno Božić. Posebno nas veseli što smo za taj uskrsni album dobili diskografsku nagradu Porin za najbolji album folklorne glazbe i što je vrijedno spomenuti, ove godine sa tim novim programom gostovali u Rimu gdje smo u konzervatoriju Santa Cecilia u organizaciji našeg hrvatskog veleposlanstva proslavili 30 godina diplomatskih odnosa Hrvatske i Republike Italije, a onda je uslijedio i predivan koncert u Papinskom hrvatskom zavodu Svetog Jeronima. Kad smo već kod gostovanja izvan domovine, jesu li nakon serije božićnih koncerata u planu neke nove turneje? Evo, to me često pitaju, ali tema je, reći ću malo ovako, pitanje malo nezahvalno, planova uvijek ima. Evo, već sada 22. privodi se kraju, već se planira 23. Vjerujem da će biti lijepih gostovanja, kao što ih je bilo i ove godine. Vrijedno je spomenuti da je u ožujku ove godine Lado gostovao na svjetskoj izložbi Expo u Dubaju gdje smo izveli brojne koncerte i programe. Nakon toga je bilo, evo, kao što sam spomenuo, gostovanje u Rimu. Ovo ljeto nama, Ladu, goste su uzvratni posjet zapravo došli dragi prijatelji iz Makedonskog nacionalnog ansambla Tanec gdje smo zajednički održali koncerte u Slavonskom Brodu, Zagvozdu i Splitu u sklopu splitskog ljeta. Mi smo gostovali prošle godine u Makedoniji, tako da, evo, uvijek smo nekako aktivni i stalno se radi zapravo. Negdje sam naletjela na podatak da je Lado vrlo popularan, naravno, osim u zemljama gdje su hrvatski iseljenici, u Kini i Japanu. Je li to točna informacija? Da. Točna informacija, mi ovdje u Hrvatskoj često, pa i nismo svjesni, evo, tog bogatstva i raznolikosti hrvatske tradicijske kulture, odnosno hrvatskih narodnih plesova i pjesama, pa onda naravno i narodnog ruha. Za Kinu vjerujem u tvrdnju koju ste izgovorili, a za Japan, evo, to vam zaista mogu potvrditi iz prve ruke. Lado je sada već pomalo i daleke 2006. gostovao
u Japanu. To je bila jedna velika turneja od 42 dana gdje smo zaista prošli Japan uzduž i popreko, kako bi se to reklo, u predivnim ogromnim koncertnim dvoranama koje su zaista bile dupkom pune i zaista jedno oduševljenje tamošnje publike Ladovim izvedbama. Često strana publika kada i vidi jedan cjelovečernji koncert Lada malo ostane u čudu jer se pitaju da li je to jedan ansambl, da li su to pjesni plesovi iz jedne zemlje ili možda iz više njih, što dovoljno govori zapravo o toj jednoj raznolikosti hrvatskog folklora. Kada uzmemo samo za primjer, evo možemo usporediti našu Slavoniju ili Baranju ili jednu Dalmatinsku Zagoru, to su zaista, kako bi se to reklo, dijametralno nekako suprotni plesovi, narodna nošnja i sve što uz to ide. Prije nego ste stupili na funkciju umjetničkog ravnatelja u ansamblu i vi ste nekada djelovali kao solist i pjevač, koliko vam to danas olakšava vaš posao? Da, pa gotovo 20 godina sam radio kao plesač, pjevač, solist. Svakako da u jednom dijelu to iskustvo koje sam imao olakšava nekako posao, jer sam nekako, mislim da razumijem nekako problematiku zapravo svakodnevnu radnu plesača, pjevača, sam sam to prošao. Često vole ljudi reći, blago vama, vi samo plešete, pjevate, putujete, a zapravo istina je da je to vrlo zahtjevan posao koji traži permanentno ulaganje, brigu o sebi, o svom tijelu, o kondiciji. Naravno, onda je tu jedna umjetnička nadogradnja. Dakle, puno je kompleksnije zanimanje biti profesionalni plesač, pjevač u ansamblu Lado, nego što je to najčešće percepcija javnosti. Kao što sam rekao, plešu, pjevaju, lete, kako često znaju reći, kada vide Ladove izvedbe. Tako da, u svakom slučaju, je dobro, nekako i korisno meni, zapravo, evo to gotovo 20-godišnje iskustvo, s obzirom na radno mjesto koje sada obavljam. Vi ste zaposleni i u školi za klasični balet. Kako komentirate interes plesača? Je li možda u posljednjih nekoliko godina primjetan porast interesa za narodne plesove? Ili... Da, pa evo, spomenuli ste školu za klasični balet. Ono što je vrijedno spomenuti da u sklopu škole, dakle, iako dominira ovaj naziv balet, postoji već više od 30 godina odjel za narodne plesove. Riječ je o 4-godišnjoj umjetničkoj školi i naši učenici, dakle, nakon završene srednje škole stječu zvanje plesač narodnih plesova. Zanimanje za, kako se to kolokvijalno kaže, folklor, odnosno bavljenje narodnim plesovima i pjesmama, budimo iskreni, možda je nešto manje nego u odnosu na prijašnje godine, pogotovo evo sad ovaj period, ne možemo nijako mimoići tu temu, razdoblje korone i sve ove mjere i tako dalje, sigurno su ostavile traga na kulturno-umjetničkom amaterizmu. Neka društva teško su zapravo podnijela tu situaciju u kojoj smo se svi skupa našli, ali svakako mislim da ne trebamo biti dramatično zabrinuti za budućnost. Uvijek postoje mladi ljudi koji kada, ja to volim reći, kada jednom uđu u taj svijet plesa, pjesme, nekako se inficiraju, zaraze, možda nije dobar odabir riječi s obzirom na ove okolnosti u kojima smo bili, nadam se da je to iza nas, ali nekako uvijek postoji jedan interes i jedna zdrava baza mladih entuzijasta, tako da evo mislim da će sve biti u redu.
Mi uvijek vidimo plesače u njihovom najboljem izdanju, ali da bi to mogli uživati u tim plesovima, ono što prethodi tome je zahtjevan zapravo fizički posao, zahtjevni treninzi, probe. Na koji način plesači održavaju kondiciju? Koliko često vježbate? Da, pa evo, ansambl Lado, dakle, radni dan, svaki radni dan započinje zapravo fizičkim, kondicijskim pripremama. Vrlo smo sretni što zadnje dvije godine o tom segmentu ansamblu Lado brine zaista vrhunska stručnjakinja Tamara Despot. Da, zaista je zahtjevno fizički, dakle, nažalost, evo, priroda postaje takva da su česte i ozljede, i to je ono što ljudi zapravo ne vide. Bila su provedena i istraživanja stručna koja su pokazala zaista da su ta opterećenja na tijelo, na kičmu, na zglobove, na mišiće i tako dalje, zaista velika. Zbog toga i plesači ansambla Lado imaju i beneficirani staž. Kao i kod vrhunskih sportaša, zapravo, evo, tolika su nekako i opterećenja, a u konačnici onda i, kako se to kaže, optimalno razdoblje za obavljanje ovoga posla. Ali svemu unatoč, kvaliteta ansambla je uvijek na vrlo visokoj razini, to je nesumnjivo. Vrijeme nam lagano curi, htjela bih vas još upitati za kraj, u čemu je zapravo tajna te dugovječnosti i kvalitete? Tajna dugovječnosti je, naravno, u upornom radu u svim ljudima, svim generacijama koje su prošle kroz ansambl, dakle, od samog utemeljenja i jednog koncepta koji je postavio Zvonimir Ljevaković, a koji zapravo podrazumijeva da su sve Ladove koreografije i izvedbe vrlo, vrlo bliske originalnom predlošku sa terena, i to je zaista tajna uspješnosti, dugovječnosti ansambla, generacije plesača, koreografa, stručnjaka, vanjskih suradnika, obrađivača, sve je to nekako utkano sada već zaista dugu povijest Lada, naravno i sadašnje generacije koje, evo, i ovaj čas dok mi razgovaramo, su nekako u pripremama za božićne koncerte, a s druge strane, tajna i nešto po čemu Lado je prepoznat u svjetskim razmjerima i ono o čemu smo već i govorili, a to je ta raznolikost i bogatstvo hrvatskih narodnih plesova i pjesama. A naravno, to možemo zahvaliti našim precima, djedovima, bakama. Tako da, evo, danas se daje ispred nas barem još 73 godine. Evo, i mi se nadamo, i to vam naravno i želimo. Isto tako, želim vam puno uspjeha u nadolazećim božićnim koncertima, i ovim putem još jednom pozivamo naše gledatelje da ih poprate, da uživaju u pripremljenom repertoaru. A vama se još jednom zahvaljujem na gostovanju. Evo, hvala vama. I naravno, u svoje osobno ime i u ime ansambla Lado želim vam svima čestitati Božić i Novu godinu. Hvala puno. Poštovani gledatelji, vas pozivam da i dalje ostanete uz naš program. Srdačan pozdrav!